Pandemija koja je promijenila svijet i još uvijek traje. Imamo nekakve naznake da se bliži svome kraju, ali još uvijek je to sve prisutna tema u našim svakodnevnim životima. Danas ćemo o nekim mogućnostima liječenja i novim saznanjima govoriti s profesorom doktorom znanosti, gospodinom Draganom Primorcem. Dobro jutro, želimo i dobrodošli. Hvala lijepo na vašem pozivu. Dobro jutro. Kad vas vidimo u studiju, onda znamo da ćemo nešto novo saznati ovoga puta, evo, o borbi protiv SARS-CoV-2, odnosno COVID-19, korone, kako god to nazvali, a u nekim drugim slučajima o drugim temama. No, ovoga puta zanimljive novosti. Da, mi od početka ove pandemije zapravo imamo jedno konstantno pitanje. Za osobu koja je preboljela ili osobu koja je cijepljena, koliko dugo traje taj imunitet? Što predstavlja ako mi u cirkulaciji, na primjer, nakon 2-3 mjeseca nemamo više protutijela? Da li to predstavlja da mi nismo zaštićeni? Kako doći do nekih drugih informacija koje su vezane za iznimno značajan stanični imunitet? Ovo što vidite na ovom dijapozitivu zapravo je struktura virusa SARS-CoV-2. I svi ovi mali proteini koji vire mogu biti ono što mi zovemo antigen ili poticaj našeg imunosnog sustava da reagira. I naravno, on je jako spreman i nekoliko je načina kako on to može napraviti. Kad mislite kažem, na naš imunosni sustav? Tako je, naš imunosni sustav. I to je, ja bih rekao, počevši od našeg prirodnog ili prirođenog imuniteta, nije jednostavno ni mikroorganizmu. Njih je oko 100.000 do 1.000.000 dnevno koji nas pokušavaju napasti. A vrlo rijetko pobjede. Mi imamo našu mukozu, našu sluznicu, brojne enzime koje zovemo lizozime, glikoproteine koji su mucini, koji vam znate kako pomognu. Oni imitiraju da su to receptori našeg organizma i prevarom se na njih vežu virus i onda ih mi izbacimo. Zapravo, ključno je tu stvoriti to što vi zovete stanični imunitet. Što to zapravo jest i možemo li ga mi uopće stvoriti? Ako vi pogledate zapravo cijelu jednu, evo, jedna vrlo zgodna shema, ovo što na vrhu vidite je virus SARS-CoV-2. I on kad uđe u organizam, nekoliko je načina kako se mi protiv njega borimo. To je iznimno važno za vaše gledatelje razumjeti, jer tu je cijela filozofija imunologije. Prvo u početku, naše ili B limfociti koji dolaze iz koštane srži mogu ga direktno ga napast i krenuti u proizvodnju protutijela, ovo što vidite lijevo. I to je jedan od mehanizama. Međutim, to je uglavnom za taj antigen ili virus koji nije ušao u stanicu. Kao on uđe u stanicu, imamo jedan drugi mehanizam koji djeluje putem makrofaga ili dendritskih stanica koje ga progutaju, raskomadaju i predoče ovim stanicama koje mi zovemo pomoćnički te limfociti. Te limfociti imaju golem ulogu ili luče puno bioaktivnih molekula koji stimuliraju cijeli imunosni sustav u organizmu. A ovo desno što vidite, to su takozvane citotoksične stanice. Njima ne treba puno pomoći. Oni odmah napadaju taj virus i unište ga. Ovo drugo što je bitno je na dnu, ovaj virus koji je prikazan nakon svih ovih procesa, to je zapravo ponovni kontakt sa virusom. Ako je naš organizam sposoban, a uglavnom je, on se sjeti onoga što je bilo iz ranijeg vremenskog perioda, aktivira se taj stanični imunitet i zapravo mi bivamo zaštićeni. Ovo je iznimno značajno, zato što je puno publikacija, uključujući Cell Science, pokazalo da jednom kad vam padne razina protutijela, da to ne znači da vi niste zaštićeni. A s druge strane, znači da bez staničnog imuniteta ne možete biti dugotrajno zaštićeni. Garantira li nam cijepljenje taj stanični imunitet? Kad vi pogledate što se događa tijekom testiranja, a mi smo prije svega nekoliko dana prvi put u Hrvatskoj uveli testiranje staničnog imuniteta, i to u specijalnoj bolnici Sveta Katarina, onda možete vidjeti iz ovog jednog briljantnog dijapozitiva, ovo zeleno što vidite, to je zdrava kontrolna skupina. Što vidite lijevo, ta vrijednost 100 i malo poviše 200, to je ta vrijednost koja kaže tako reagiraju produkcijom interferona, jedne ključne molekule koja spriječava dijeljenje virusa i koja će ga u konačnici postati signal cijelom organizmu da je virus tu, da dignemo naš alarm. Ako pogledate ovo lijevo, plavo, to su zapravo osobe koji su preboljele COVID i oni nakon 6 mjeseci i dulje i dalje imaju stanični imunitet. Sljedeće su osobe koje su preboljele COVID, ali prije 6 mjeseci. I kad me pitate oko cjepiva, u četvrtom redu vidite cijepljeni sa jednom dozom Pfizera koji imaju puno manje izražen stanični imunitet. To je crveno, od sljedeće, tako je, to je crveno. Od sljedeće naranđaste, to su osobe koje su primile 2 cijepiva. Sivo, to je osoba koja je cijepljena ili niz osoba koji su cijepljeni jednom dozom AstraZeneca. A ovo što vidite krajno, kad su nakon prvog cjepiva AstraZeneca primili Modernu, oni su taj stanični imunitet digli. Poruka ovog dijapozitiva je da osobe koje su preboljele imaju stanični imunitet
i zaštićene su. Prema nekim radovima, a mi to znamo oko starijeg brata našeg SARS-CoV-2 iz 2003. godine i godinama. I to će naravno donijeti do promjene cijele paradigme formiranja stavova odgovornih, kako se zapravo postaviti prema osobama koje su preboljele i osobe koje su cijepljene. Međutim, vrlo važno je da upamtite ovaj dijapozitiv, on kaže da snažan stanični imunitet postoji i kod jedni i kod drugi. Naravno, vremenski period što se tiče SARS-CoV-2 još uvijek nije jasan. Vrlo malo je vremena prošlo, mi govorimo nešto više od godinu dana i zbog toga znanost ima jednu veliku snagu, mi pratimo što se događa unutar populacije, na osnovu toga ćemo donositi zaključke. Drugim riječima, onako jednostavno, čak i da nemamo prisutna protutijela, možemo imati stanični imunitet, a gdje to možemo potvrditi da ga imamo? Kako možemo saznati? Pa krenut će dosta hrvatskih institucija, ja očekujem da će krenuti vrlo brzo. Mi smo krenuli, kako smo duboko u tome, unutar specijalne bolnice Sveta Katarina, smo taj test uveli, koji je vrlo jednostavan. Imate krv od pacijenta, osobe koja je cijepljena ili prebolila, stimulirate dodavanje spike proteina ili tog proteina šiljka i gledate zapravo kako će reagirati ako imate postojeće memorijske stanice unutar proizvodnje interferona i vi ga mjerite kao takvog. Ali vaše pitanje je odlično. Zbog toga što je Nature Communication i neki drugi radovi koji su rekli, oni su pokazali jedan zapravo vrlo zanimljiv podatak da osobe koji su takozvani close contact, ili osobe koje su bile u kontaktu s onima koji su bili inficirani, imaju razvijen stanični imunitet. To je, na primjer, jedan podatak koji je do sada bio nepoznat. Znači, možda nisu ni cijepljeni, nisu ni preboljeli COVID, nego samo su bili blizu. I zapravo nisu bili pozitivni ni na prisustvo protutijela, niti antigenskog brzog rapidnog testa. I to obrazlažu, barem naše kolege u Nature Communication, to je vrlo ozbiljan, vrlo ugledan časopis, da je taj stanični imunitet kod puno ljudi koji su imali dilemu zbog čega sam ja kao član obitelji jedini, među njima dvoje, troje, nisam dobio bolest, oni tumače da je jedan od glavnih razloga stanični imunitet i jedini način da to utvrdite je zapravo da ga izmirite. Znanost mora imati prioritet. Ako mi ne koristimo znanstvene spoznaje, ovo čemu ja govorim, onda imate mogućnost manipulacija, što nikako ne smijemo dozvoliti oko pitanja SARS-CoV-2 virusa. Ali kao što ste rekli, znanost se razvija u odnosu na vrijeme koje teče i mijenja svoje stavove. I to je logično. Točno. I to je ono što ljude maksimalno zbunjuje, a nije potrebno. Vi stalno pronalazite nove načine liječenja ove bolesti. Tako je jedna od mogućnosti mezenhimne matične stanice. Što bi to bilo i što time radite? Vi ste jako lijepo rekli. To su zapravo stanice koje imaju veliki, veliki potencijal unutar stanične kulture, unutar laboratorije dati bilo koje tkivo, koštano, hrskovično, mišićno tkivo. Ali kad ih koristite, to što mi kažemo in vivo, mi smo to primijetili na primjer liječenju osteoartritisa, model je jednak. Jedan put kad vi te stanice koje možete dobiti iz raznih tkiva, iz koštane srži, iz pupkovine, iz masnog tkiva, one kad dođe na mjesto gdje je upala, one promijene cijeli svoj oblik ponašanja i počnu lučiti sve ove bioaktivne faktore. Su to matične stanice? Da, to su zapravo matične stanice. Mi ih zovemo zbog tog porijekla, kao što ste vi rekli, mezenhimne matične stanice. Ali one u tom trenutku spriječavaju smrt stanica koje su u okruženju. Promijene upalnu okolinu u neupalnu, djeluju imunomodulatorno, ono što je iznimno važno, počnu proizvoditi nove krvne žile i imaju jedan nevjerojatan efekt, a to ima jedan prirodni antibiotik kojeg mi zovemo LL37. I u svim našim zahvatima, konkretno na koljenu koje smo radili, nismo imali niti jednu upalu. I ovaj mehanizam, kad ga vi vidite ili kad ga primijenite, na primjer, na plućima, a to nam je jedan od najvećih problema koji mi zapravo imamo, jer kad vi dobijete infekciju SARS-CoV-2, vama se događaju ovakvi procesi u plućima, vi imate jedan endotelitis i taj prostor između alveole i kapilare koje zovemo intersticije je vrlo problematičan. Organizam se nastoji obraniti, počne lučiti brojne molekule citokine, krvne žile postaju propusne i vi zapravo nemate mogućnost razmjene kisika i zbog toga se nama događa ulazak u takozvano stanje akutnog respiratornog distres sindroma. Ove stanice zakoče taj proces. One djeluju iznimno, počnu remodelirati tu upalu, neutraliziraju je, omoguće regeneraciju
i ono što je najvažnije, imaju antimikrobni učinak. Mogu li te stanice svima biti dostupne, jer ne mogu se stvoriti nikako osim prirodnim putem, zar ne? Da, mi ih imamo svi, međutim, ove stanice koje smo koristili konkretno u liječenju našeg pacijenta u Splitu su došle u suradnji s našim kolegama iz Slovenije, Educela, i mi smo ih koristili od zdravog donora iz Koštane Srži. Za razliku od ovog projekta kojeg pripremamo sa našim kolegama iz Izraela, te stanice dolaze iz masnog tkiva, imaju jednu vrlo veliku specifičnost. Ne moraju biti smrznute, mogu se do 6 dana čuvati u temperaturi od 2 do 4, imaju veliku mogućnost dijeljenja i negdje 4 do 5 puta su aktivnije, potentnije od ovih nativnih stanica koje smo mi koristili. Dakle, jedna iznimno važna stvar u kliničkoj praksi. Mi sad smo prijavili o taj kliničko ispitivanje preko ministarstva Halmeda i Središnjeg etičkog povjerenstva. U zadnjoj smo fazi te prijave. Je li, naravno, ako bude odobreno, imat ćemo priliku tu metodologiju koristiti u Republici Hrvatskoj. Zapravo Izrael, Hrvatska i Amerika su napravili prve iskorake u liječenju mezohimalnim matičnim stanicama. Evo, dobro to znati, zato će se kod nas i za 10 mjeseci i manje čak održati jedan zanimljivi sastanak, odnosno kongres, gdje će doći brojne zvijezde iz znanstvenog svijeta, prvenstveno medicine, brojni Nobelovci. U suradnji sa vodećom američkom klinikom ili bolnicom, klinikom Mayo, koja je godinama rangirana kao broj 1, ISAFS ili Međunarodno društvo primijenjenih medicinskih znanosti, Američka akademija za forenzičke znanosti i Specijalna bolnica Sveta Katarina, organiziramo već godinama ovaj skup. On je prepoznatljiv po tome što okuplja dobitnike Nobelove nagrade i jedna od ključnih tema će biti nove regenerativne mogućnosti koje mi koristimo u medicini, poput mezohimalnih matičnih stanica, genske, stanične terapije, i bit će jedna posebna tema posvećena novostima oko COVID-a, gdje će središnja tema biti stanični imunitet. I o tome će govoriti najveći, ja bih rekao, lideri iz područja staničnog imuniteta i COVID-a. Dakle, jedan događaj koji Hrvatsku snažno pozicionira i koji pokazuje da Hrvatska može biti velesila i naravno da Hrvatska zna kuda ide. Lijepe su to novosti. I riječ je o tih sljedećih 9-10 mjeseci do kongresa. Ćete sigurno imati još više informacija, pa će biti... Ja se nadam da ćemo to malo ubrzati, cijeli tempo, da do kongresa već bude i lijeka za cijelu priču. Pa vidite, ovo su sve već iznimno važne stvari. Dakle, dijagnostički, terapeutski, i mi se približujemo. Opet kažem, ako je znanost temelj svega, onda nema straha. Hvala vam puno na još jednom gostovanju u našoj emisiji. Uvijek donesete novosti i zanimljivosti, a mi ćemo sad još jednom...